od blažene djevice Marije ste vi, koji slušaju riječ Božju i koji je čuvaju. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina. Jel znamo vjerovati? Jesmo mi ovdje na nekakvom znanstvenom skupu? Jesmo ovdje na nekakvim matematičkim zadacima? Jel mi moramo ovdje nekome dokazati da sam ja vjernik, Hrvat, katolik? Jer ja nekome moram pognuti svoju glavu što ću se javno negdje prekrižiti u ime trojedinog Boga, koji mi je dao život i koji je izvor svakoga života. On jedini je izvor da ti danas si došao ovdje. Jer da nema Duha Svetoga, ne možeš izgovoriti niti Gospodin Isus, a kamoli biti na svetoj misi, ispovjediti svoje grijehe i ostaviti dragome Bogu ono što je tvoje. Danas slavimo nebeski rođendan naše majke, nebeski, koja je uznesena dušom i tijelom. I uopće ne želimo ići u dogmatske teološke rasprave koje je donesao Papa Pio XII 1950. u toj dogmi, nego samo trebamo vjerovati i čuvati tu Božju riječ. A čuvat ćemo je tako da se možemo staviti u jedan ispit znanja, u jedan zadatak, gdje imamo arkanđela Gabriela koji stoji pred Bogom i koji govori u Božje ime. Prije nego je došao Mariji, kome je on došao? Došao je upravo Elizabetinome mužu,